U svibnju dođoh. U svibnju dođoh u Vučedol, Vučedol. gdje nisam nigda bio. Nigda bio. Na Dunavu, na rijeci Drevnoj. Rijeci Drevnoj. Njom plove lađe i ribe. Lađe i ribe. Na ovom brijegu rekoše mi, Rekoše mi. odavno su živjeli ljudi. Živjeli ljudi. Pogledajte. Iskopine. Mnogo ih je već u muzeju. Šta mislite kad je to bilo? Šta mislite kad je to bilo? 4000 godina ima. Čekali su da im dođe. Čekali su da im dođem. Travu koja se ljulja nad njima. Travu koja se ljulja nad njima. Nad njima.